Isuse Kriste, ti koji si svjetlost i radost našega života, daruj nam, molimo te, svoga duha siromaštva, da nas štiti od svih zala. Daruj nam duha poniznosti i jednostavnosti, da nas oslobađa od robovanja nama samima. Daruj nam smisao i velikodušno razumijevanje križa, da možemo ljubiti samo tebe, te po tebi i u tebi sve ostalo ljude i stvari. Iznad svega, Gospodine, daj nam čisto srce i tijelo, da možemo sijati radost gdje god prolazimo, da se zauzimamo za dobro, budemo protiv zla, da pomažemo braći u kojima si ti prisutan, da svaki dan činimo dobra djela i da tako budemo što bliže tebi. Pogledaj, Gospodine, naše duše i naša srca, koja su spremna odazvati se na svaki poziv dobra. Daj nam radost da budemo veseli navjestitelji Tvoga kraljevstva. To te molimo, Gospodine, na majci Tvojoj i našoj djevici Mariji, po našem serarskom ocu Svetom Franji, kojega si izabrao za vođu na našem putu. Amen. Pani Jezus in Marija, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci oddaje Pot poti. V današnji oddaji imamo gosta, ki se prav na poseben način ukvarja z mladino, to je pater Frandanko Perutina in Franjevška mladina, ki se nam bo predstavila, povedala nekaj o sebi, o dejavnosti, s katerimi se ukvarja. Pani Jezus in Marija, danas se javim župe Međugorje, lijepo pozdrav Frandanka Perutinu i Franjevška mladež. Pani Jezus in Marija. Molim vas, ako se možete našim gledalcem pute nakratko predstaviti, Frandanko Perutina. Pa evo, moje ime je Frandanko Perutina, radim ovdje u župi Međugorje kao kapelan i župnik mi je povjerio Franjevačku mladež iz Međugorja. Nas oko prilike ima oko 150, oko 90 velikih framaša i jedno 60 malih framaša ili glasnika. Evo, to bi bilo za početak, samo kratko nešto. Možda bi na početku kazali, ko je bio ko je bio Sveti Franjo? Ko će nam nešto o tome kazati? Molim lijepo. Sveti Franjo rodio je se 1181. godine u Asizu. Rođen je u Štalci kao i Isus. Majka mu je se zvala Pika, a otac Petar. Sveti Franjo je po osobnosti bio je dosta temperamentan, želio je postati vitez, no splet okolnosti kao odveo na drugu stranu i krenuo je Kristovim stopama. Krenuo za Kristom. Hvala lijepo. Što znači riječ frama i tko je činio zajednicu framaša? Frama je skraćenica od dvije riječi, Franjevačka mladež. Framu čine mladi koji se osjećaju pozvanima od Duha Svetoga, da žive evanđelje po uzoru na Svetog Franju. Framaši u našoj Frani čine mlade između 15 i 20 godina, dok su glasnici mladi koji pohađaju osnovnu školu 7. i 8. razred. Glasnici, njihov rad se prati, te oni koji se osjećaju pozvanima od Duha Svetoga prelaze u veliku Framu. Po čemu se Frama razlikuje od ostalih vjerskih zajednica? Ko je isto tako okupio mlade? Frama se razlikuje prije svega po tome što je to bratstvo mladih katolika koji se osjećaju pozvanima od Duha Svetoga da žive evanđelje u bratstvu. Frama djeluje u okviru Franjevačkog svjetovnog reda. Prva Frama nastala je u Italiji gdje se javlja skupina mladih koji su željeli što bolje upoznati Svetog Franju. Glavna misao u životu bratstva je obsluživati evanđelju i sljedeći način Svetog Franje. To je isto dobro poziv i izazov kroz Božju pomoć framaši izvodi na pravi put. Gdje se framaši sastaju i koliko puta? Framaši se sastaje jednom tjedno svakog petka u dvorani Ivana Pavla II. Glazbena sekcija sastaje se u glazbenoj dvorani svakoga četvrtka poslije mise, a stvaralačka sekcija sastaje se u uredu Frame. Tko su pravi framaši i tko su simpatizeri? Kako se postane pravi framaš? Pravi framaši su svi oni članovi Frame koji su dali obećanje, a simpatizeri su oni članovi koji sudjeluju u aktivnostima Frame, ali još nisu dali obećanje.
Dakle, da bi postao pravi framaš, trebamo dati obećanje na godinu dana. Koje su aktivnosti Franjevačke mladeži? U našoj Frami djeluje glazbena sekcija koja sa svojim glazbu, pjevanjem i sviranjem uveličaje mjesno slavlje i također različite fešte koje sadržavaju. Odlasci na izlete činimo radosnim pjevanjem i sviranjem na gitari. Također naša stvaralačka sekcija sastaje se u našem framskom uredu i tu svojim umjećem stvaraju različite suvenire vezano za Framu i za naše mjesto Međugorje. Poslije, ako smo mogućnosti, prodajemo te suvenire i skupljamo za naše potrebe, znači za kupovanje tih materijala. Naša ekosekcija, ona se sastaje po potrebi i čisti Međugorje i dijelove oko Međugorja. Rado sam da ste se tako velike število okupili. Primio sam baš veliko pisama preko e-maila i gdje sam prije nego sam sastao sa Radankom i sa vama, gdje lijepo pjevate u Sveti misiji i bi se u ime svih gledalca se vama u tome zahvalio. Što je Međugorski mladi fest i kakav je program na tom festivalu? Pa evo, Međugorski mladi fest je već postao tradicionalan i ovo je 20. jubilarni. On se održava svake godine prvi tjedan u kolovozu, tako i ove godine. Počinje od 1. kolovoza i traje do 6. kolovoza. Tu dolaze mladi iz cijeloga svijeta. Evo nekoliko podataka možda koji su zanimljivi. Prošle godine su stigli mladi iz 60 različitih država. Bilo je između 35 i 40 tisuća mladih. Istovremeno je bilo i 500 svećenika koji su bili na raspolaganju ovim mladima za ispovjed, pa tako se ispovjedalo ujutro od 8 sati navečer do 12, pa čak i do 1 do 2 s jednom kraćom pauzom, možda od 1 do 3. Na Mladi festu obrađujemo različite teme koje su aktualne, važne za mlade, važne za crkvu i može se slobodno reći da je Međugorje najljepše kada je Mladi fest. Jer tu se vidi onda da je crkva mlada, da je lijepa, da ima budućnost, da to nije neka starica sa štapom koja će brzo umrijeti, jer ti mladi daju nadu u budućnost. Zato što će nas gledati u emisiji Putevi po čitavoj Sloveniji preko katoličkog web sajta i u inostranstvo. Kako doći u Međugorje, kako se prijaviti na ovaj Mladi fest? Možda će biti to interesantno za naše gledalce. Pa evo, ja mogu reći u ime svih mladih, jer većina njih i ovdje oni dočekuju hodočasnike, znači može se prijaviti na različite načine u naš ured informacija. Ako se netko želi prijaviti za sljedeći Mladi fest, on to mora učiniti odmah ovih dana, jer već se za sljedeću godinu rezervira ovdje mjesta, znači u Međugorju imamo neke već skupine, na primjer poljskih hodočasnika koji ne mogu biti u Međugorju, idu u Čapljinu, zatim ovdje u Ljubuški, u Čitluku, u ova mjesta koja su blizu, jer Međugorju uistinu ovih dana puno mladosti. Kako mladi doživaju predavanja videoca, svjedočanstva, molitvu, sveto miso, koja je vjerovatno vrhunac svega? Pa možemo reći da mladi čovjeka i svaki čovjek gledano u cjelini želi biti sretan. Mladi dolaze iz cijeloga svijeta pronaći mir, žele se susresti s Bogom i možemo slobodno reći da je glavni cilj ovoga susreta mladih je susret s Isusom, a onaj koji je susreo Boga jedan put u životu, on više nije isti. On je pronašao smisao života i jednostavno postaje sretan čovjek. Kako vi mladi koji dolazite iz cijelog svijeta prvi dan, kad dođete i zadnji dan, kada odlazite, kako se osjećate, što vam ta Mladi fest u Međugorju donese? Pa bilo bi zanimljivo ako bi uslikale mlade prvi dan kad dođu i zadnji dan kad idu. Pogotovo oni koji dođu prvi put, dok malo upoznaju ambijent, atmosferu, zatim upoznaju se s predavačima i već drugi i treći dan oni su opušteni, naravno da i to puno utječe. Mi moramo napraviti ambijent gdje Bog može djelovati, a taj ambijent je ovdje čim su oni došli, znači spremni su za promjenu, za obraćanje i za mijenjanje. Što vama znači riječ, što god učinite, jedno od ovih najmanjih, meni učinite?
a što god učinite jednom od najmanjih meni učinite, znači da svakog čovjeka moramo prihvatiti kao brata i da trebamo u svom životu uvijek imati vrednote i pomoći drugome, ne samo tražiti stalno za sebe, znači taj materialistički, odnosno hedonistički duh koji vlada u ovom svijetu. Evo, i mladi trebali bi osobiti prvi oni pokazatelji kako izaći iz takvoga, biti u tom svijetu, ali ne biti od svijeta, ali ne u tom svijetu. Znači nema taj potrošački, hedonistički duh, već jednostavno taj Božji duh, biti na usluzi svakome i obsluživati ta pravila ljubavi koje nam Isus darovao. Što znači nositi svoj križ? Nositi križ znači prije svega povezati ga sa Isusovim križom. Jer Isus je ponio svoj križ za nas i on nama olakšava križeve. Nositi svoj križ ne znači natovariti ga na ramena drugih, da ga oni nose, već da pače tražiti kome bi to mi mogli olakšati križni put, a križ može biti siromaštvo, križ može biti gubitak voljene osobe, križ može biti bilo što. Međutim, ne smijemo nikad ostati na križu, uvijek je u križu sadržan i uskrs. Uvijek se moramo i u nošenju križa zagledati u Isusove oči. Verujem da sada u emisiji i dosta mladi. Na koji način tražite sjedinje, na koji način da treba tražiti sjedinje sa Bogom? Pa je može netko od framaša to reći na koji način susresti Boga i sjediniti se s Bogom, znači istinski se predati Bogu u molitvi, učenju, u rađu nekoj, u bilo čemu, na primjer, što radimo. Mi možemo moliti, da bi se sjedinili s Bogom možemo moliti, ali ta molitva mora biti u otvorenosti, u čistoći srca i tako jedino možemo pravi istinski se sjediniti s Bogom. I sjediniti se s Bogom može samo onaj koji već Boga nosi u sebi, koji živi za Boga i vjeri. Vrlo lijepo. Kako vi vidite današnju mladež i katoličku obitelj koja je baš u ovo vrijeme u jednoj krizi? Pa, biti mlad nikada nije bilo lako. A osobito danas, jer sredstva komunikacije su tako umrežila ovaj svijet da se mladima daju različiti sadržaj. I ono što je đavao napravio u Edenskom vrtu, to isto želi danas prikazati svijet drugačijim nego što jest. U Edenskom vrtu đavao vara Adama i Evu, a isto tako nešto se i danas događa u ovom svijetu. Predstavljaju se različite krive vrednote i zato vidimo da mladi idu i probaju i alkohol, i drogu, i seks, i sve ostalo, međutim ne postaju sretni, dapače, postaju sve tužniji, postaju žalosni. Čovjek može jedino biti istinit, može biti sretan ako se preda Bogu. To ne mora odmah značiti da su Bogu samo se predali fratri, časne sestre, svećenici. Bogu se predati je poznan svak. Mladi, stari, oni koji su obitelji, oni koji žive sami, jer drugog puta nema, kao što Isus rekao, kad je vidio da neki odlaze učenici, on kaže i apostolima, možete ići i vi, a Petar u ime cijele zajednice kaže, a Gospodine, kuda ćemo to mi, ako nemamo tebe, šta imamo? Da li bi preporučili mladima da ide putem Krista? Pa evo, upravo sam o tome govorio, znači ići putem Krista, znači slijediti te vrednote koje crkva od nas zahtijeva. Svako je stavljen pred izbor. Može se odabrati za svjetlo i za tamu, za život i za smrt, za Boga i za onoga drugoga i ono što mi odlučujemo, evo to ćemo u životu i dobiti. Što bi na kraju emisije putevi rekli našim gledalcima i mladeži u Sloveniji i Hrvatski? Pa mi baš mladi preporučili da se i oni priključe u bratstvo Franjevačke mladeže ako imaju u svome gradu i naravno da ako i kako mogu nek se prijavi oni za festival mladi jer je to jedno posebno iskustvo, vjerujem. Hvala lijepa. Ja bi na kraju emisije i svećenika Danka zamolio da možda položi koju riječ, misao našim gledalcima emisije Putevi. Evo, ja bih na kraju vam zahvalio što ste nas pozvali da sudjelujemo u vašoj emisiji i isto tako pridružio bi se pozivu svim mladima
koji mogu odvojiti jedan tjedan da provedu ovdje na festivalu Mladih u Međugorju, jer sigurno ovdje se izlijeva velika milost i svi oni koji su otvoreni, koji su došli otvorena srca, oni će zadobiti milost. I sve vas stavljam pod zagovor Blažene Djevice Marije, Kraljice mira. Pradanko, zahvalio bih se vama i vaši franjevački mladeži na pogovoru i poželio u životu sve dobro. Hvala lijepo. Nadam se da su naši mladi čuli vaše divne riječi i da požele i oni ići putem Franje Ašiškog, jer tako kako ste kazali, isplati se slijediti Krista. Hvala vam. Spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, to je bila oddaja Pot poti iz Međugorja. Hvala vam, ker ostajate z nami in širite te živite Marijina sporočila. Sve lijepo pozdravljam iz Međugorja u Hercegovini sa starim katoličkim pozdravom. Hvala Isus i Marija.